Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas ću s vama podijeliti jednu veoma laganu poslasticu koja se kod mene zove ledeno brdo. Možda ima, vrlo je slično ledenim kockama, samo je kompletno bijela. Kako se pravi ledeno brdo? Ostajte sa mnom do kraja ovoga videa da bi vidjeli krajnji rezultat. Za ledeno brdo ja ću najprije ispeći bijeli biskvit, znači samo sa bjelanjcima, šećerom i brašnom. Ovdje imam 7 bjelanjaka i čim malo zapjeni dodat ću 7 kašika šećera. Kad ste umiješali u čvrst snijeg, dodat ću 7 kašika brašna i pola kaščice praška za pecivo. Rernu upalite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo ću peći između 10 i 15 minuta. Pepsiju ću pouljiti, neću stavljati masni papir, samo ću dobro pouljiti. Tepsija je veličine 20 puta 30 cm. Dok se kolač peče, ja ću skuhati kremu. Ovdje imam 700 ml mlijeka. Ostavit ću samo malo da bi razmutila gustin. 7 kašika šećera. 2 vanilija šećer, 6 kašika gustina, naravno, ili brašna, šta više volite. A gustin i mlijeko ću promiješati da nema grudica. Kad ste izmiješali ovaj gustin sa mlijekom, dodajte i 7 žumanjaka koje sam prethodno odvojila od bjelanjaka. Samo ih malo istucite i sjedinite sa gustinom i mlijekom. I sad čim mlijeko počne kuhati, ja ću to ukuhati. Evo, mlijeko je počelo kuhati i sad ću umiješati ovu smjes. Evo, krema se sad fino zgusnila. I sad ću to ohladiti pa ću izraditi putra pa sve zajedno smiješati. Kolač je pečen i ja ovdje imam 200 ml jako vrućeg mlijeka i dodat ću samo malo vanilija ekstrakta. Sad to sve ohladite, za to vrijeme će biti fil hladan, pa ću moći onda filovati. Sad ću završiti fil, ovdje u mikseru imam 150 grama putra. Najprije ću samo ga malo izmiksati, pa ću dodati kuhanu kremu. Sad ću lagano dodavati ove kuhane kreme. Kora donja se ohladila i sad ću je izvaditi van iz tepsije jer mi je i lakše filovati i poslije rezati. Kako ja to vadim iz tepsije? Znači, morate najprije svud okolo malo ove rubove, ako je slučajno nešto se malo zalijepilo. I morate imati ili dve tepsije ili dve tacne, bilo šta, ali morate imati dve.
Znači, jednu ću staviti ovako preko kolača, jednostavno samo prekrenite. I evo, kolač je ovdje. Ali pošto je on sada na obrnutoj strani, ja ću sad uzeti ovu moju podlogu i samo ću prebaciti nazad. Evo ga. Evo, samo ovako nazad. I evo ga, sad sam prekrenula i sad vam fino. Tako vam je uvijek lakše i kad režete i meni je barem lakše nego iz tepsije. Sad ću staviti kremu. Sad kad ovo nafilujem, kolač ću ostaviti da se dobro stegne, pa ću ozgo staviti šlag. Kolač se ohladio i evo sad sam izmutila šlag, dva šlaga i samo ću staviti preko. I evo sad samo malo da se stegne šlag pa ću rezati. Evo sad ću izrezati, obično se ovaj kolač reže na kocke. Jako se lijepo reže kad se stegne. Sad možete malo još od ozgo ukrasiti. Ovo je šlag također. I ja ću staviti svježe maline. Možete po izboru. Zaista predivne kocke. Izuzetno sočan i ukusan kolač i vrlo prigodan za sva godišnja doba. Jednostavan je za napraviti, nema neke velike pripreme, brzo se u biti radi. Nadam se da će vam se svidjeti moj današnji izbor i da ćete imati priliku da ga napravite. To bi bilo sve za današnje naše druženje. Vidimo se uskoro sa nekim novim videom i novom idejom. Do tada želim vam svako dobro.